Dobrodošli u Vrtlarije. Ovoga puta sa vama ćemo podijeliti neke fantastične savjete i trikove koji će vam biti od velike koristi u vrtu. Potrudili smo se da okupimo i pripremimo sve one male trikove velikih majstora koji će vam olakšati svakodnevni posao sa vašim biljkama. Ove jednostavne ideje možete realizovati već ovoga proljeća, nastaviti cijelo ljeto i naravno uživati u plodovima svoga rada. Prije svega da vas podsjetim da sve ono što vam treba za uređenje vrta, od sjemena, alata do svega ostaloga, možete naći na jednom mjestu, u garden centrima koji se nalaze u Srebreniku, u mjestu Čehaje, u Tuzli, u suterenu Bingo City centra i na Šičkom brodu i u Kalesiji u tržnom centru Belamionix. Posjetite vama najbliži garden centar i pripremite se za proljetnu sjetvu i uređenje vašeg vrta. A ovi savjeti i trikovi će vam itekako dobro doći. Najjednostavniji i najjeftiniji način da pripremite svoje biljčice za puštanje korijenja i odlučan rast jeste da ih namočite u toplu vodu 24 sata prije sadnje. Ako sadite recimo paradajz, namočite njegove sjemenke u ohlađeni čaj od kamilice. To će spriječiti nastanak gljivica, a potpomoći će i njegovo klijanje. Ono što znamo jeste da je kafa puna nutricionističkih sastojaka za vaše biljke, ona je zapravo i pravi dragocjeni izvor hrane. Zato nemojte više bacati ostatke vašeg omiljenog jutarnjeg napitka, odnosno toz ili talog, kako god hoćete, iskoristite ga u zemlji čime ćete obogatiti njenu hranjivost, ali će vam to pomoći u tjeranju štetočina. Ovaj trik je zapravo pun pogodak za vaš vrt, dakle kafom otjerajte štetočine sa vaših dragocjenih biljčica. A da bi zemlja u kojoj ste posadili vaše biljčice ostala danima vlažna i rastresita, jednostavno položite pelenu na dno tegle. Kada presađujete vaše biljke, prvo položite čistu dječju pelenu na dno, a zatim uobičajeno zasadite biljku. Pelena će zadržati vlagu i držati zemlju rastresitom. Biljka će korijenjem lagano upijati onoliko vlage koliko joj je potrebno, tako da ćete danima biti sigurni. Ovo je idealan trik za vruće dane kada biljke treba češće zalijevati, ali je posebno korisno i kod onih biljaka kojima treba puno vlage. Također možete iskoristiti ljuske jajeta u svom vrtu. Umjesto da ih bacite, iskoristite ih jer one su bogate kalcijem, tako da će vašim biljkama biti savršena hrana. Za bolji učinak sve to možete smrviti u blenderu, tako će biljke lakše upiti potrebne minerale. Nemojte se obeshrabriti jer biljkama treba određeno vrijeme da upiju kalcij iz ljuski, tako da ćete rezultate vidjeti nakon nekog vremena, ali će ostati dugoročno vidljivi. A ako želite saditi mlade sadnice, imamo fantastičan trik za vas. Umjesto teglica zato možete iskoristiti polovice limuna. Nakon što ste iskoristili sok od limuna, napravili ste osvježavajuću limunadu, nemojte ostatak, odnosno polovice limuna bacati, nego u njih posadite svoje sadnice, jer ne samo da će prekrasno izgledati, nego će limun kompostirati zemlju u kojoj će biljka rasti. Jednom kada biljka dosegne dovoljno veliki rast, samo zasadite sve zajedno u svoj vrt i biljka će nastaviti upijati hranjiva limunova svojstva. Nemojte zaboraviti da probušite rupice u korici limuna kako bi biljkama osigurali i potrebnu drenažu. Ukoliko često koristite plastične viljuške, nemojte ih bacati i one vam mogu biti od koristi u vašem vrtu da zaštitite biljke od recimo kućnih ljubimaca i ostalih životinja. Jednostavno zabodite viljuške okomito između zasađenih biljčica i životinja se neće približavati vašem vrtu, osiguravajući tako biljkama nesmetan rast i jačanje. Viljuške izvadite kada ih biljke prerastu. Veće biljke su sigurnije jer ih životinje izbjegavaju, ali zato posebnu pažnju treba obratiti na one mladice. Također i voda u kojoj ste kuhali povrće ili jaja može biti od itekakve koristi za navodnjavanje i kompostiranje vrta. Nemojte bacati vodu koja vam ostane od kuhanja povrća, ona je puna hrane koju će vaše biljke u vrtu rado iskoristiti za svoj rast. Pričekajte da se voda ohladi i tek onda zalijte svoj vrt ili cvijeće. Ovaj jednostavan trik ne samo da će pomoći vašim biljkama, nego će i vas podsjetiti na zalijevanje i potaći ekološku osviještenost kod recikliranja vode. A jeste li znali da možete uzgojiti grm ruže iz njenih grančica koje ste posjekli? Niste? E pa možete. Ako ste grančice odrezali uredno i lijepo, onako na koso, onda s njima možete napraviti novi ružin grm. Postupak je vrlo jednostavan. Donji kraj ubodite u krompir, to će grančice osigurati dovoljno vlage da razvije korijenje. Kad ih jednom razvije, jednostavno ih presadite u vrt. Tako ćete vrlo jednostavnim trikom napraviti novi grm prekrasnog romantičnog cvijeća. Čaj od kamilice vam također može biti od koristi u svakodnevnoj brizi u vašem vrtu.
Osim za pomoć u klijanju paradajza, iskoristite čaj od kamilice ako primijetite znakove nastanka gljivica u vašem vrtu. Sa pripravkom čaja pošpricajte kritična mjesta 2 puta dnevno, ali se pobrinite da raspršivač ostavlja maglicu, a ne kapljice ovog pripravka. A kao gnojivo možete iskoristiti i mlijeko. Možda niste znali, ali mlijeko možete iskoristiti i za sprječavanje gljivica. Kao i ljudi, biljke koriste kalci za svoj rast. Njegov nedostatak ćete primijetiti ako su vam biljke male, zakržljale i ne dosežu svoj puni potencijal u rastu. Kalci možete nadomjestiti biljkama povremenim zalijevanjem mlijekom, a možete recimo iskoristiti pokvareno mlijeko iz frižidera, tako ćete ga vrlo korisno reciklirati. Ipak nemojte pretjerivati sa ovim trikom jer bi mogli postići kontraefekat. Mlijeko morate razrijediti vodom, pola-pola, njegova će vam kontrolisana upotreba pomoći kao pesticid te kao fungicid ako ga razrijeđenog pošpricate po listovima biljke. Sa ovim trikovima sigurno vas čeka uspješno proljeće, ali i ljeto u vašem vrtu, zato isprobajte ih i ne zaboravite sve ono što vam treba za uređenje vašega vrta, vaših bašta, za proljetnu sjetvu i sve za vrt, sve za dom, možete naći u svim garden centrima Srebrenik, Čehaje, Tuzla, Šički Brod i Suteren Bingo City centra i Kalesija, Tržni centar Bela Mionics.